kao i sve hrvatske branitelje. Poštovanog izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, načelnika obavještajne uprave glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske, brigadnog generala Željka. Što uvezuje i spaja upravo u svjetlu hrabrenja i pozivanja svih odgovornih ljudi, svih domoljuba da daju svoj doprinos na najbolji mogući način. Potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja gospodina Tomu Medveda, poštovanog ministra obrane Republike Hrvatske gospodina Marija Banožića. Svi žive u Hrvatskoj prosperitetnoj, lijepoj zemlji, da nema nikakvih problema i da nam djeca ne ode van, nego da živimo u miru i blagostanju. Si planina, te... da nekako uredimo i popravimo da ona bude onakva kakvi su oni zamišljali i kakvu su oni htjeli i zašto su život dali. Štenica, ne znam nija, svih njih, znanih i neznanih, nažalost ima puno heroja u kojima se nikad ništa... Vojni invalidi, poštovani izaslaniče predsjednika Republike, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, uvaženi... da se uključe u stvaranju perspektivne, suverene Republike Hrvatske. Nažalost, nije imao prigodu, kao niti svi mi, osamostaliti se u miru i graditi perspektivu, već dobija novu ulogu. Ulogu formiranja obrane uslijed velikosrpske agresije svog grada Vukovara.